Domoljublje je floskula kojom se maskiraju određeni ljudi. Osobno nikad nisam se furao na to, niti pišem domoljubne pjesme. Pišem uvijek jedna tista pjesma, tematika je ljubav. A sad ako nekome pade u datom trenutku pjesma pa pjeva u Škotskoj, Hrvatskoj ili Crnoj Gori, manje važno. Za mene je najvažnija stvar na svijetu ljubav.